Bez obzira na ovu nepravomoćnu presudu, mi nastavljamo našu borbu. Ovaj projekt je prijetnja građanima Dubrovnika, prijetnja našoj kvaliteti života, prijetnja novcima građana koji putem financiranja javne infrastrukture trebaju platiti troškove financiranja ovog projekta. Arbitražni zahtjev također je uperen prema novcima hrvatskih građana. Dakle, ono što je stvarno kontinuitet ovog projekta je to da mu se građani i struka suprotstavljaju, a da mu se gradske vlasti i državne vlasti čitavo vrijeme klanjaju, odnosno pogoduju samom projektu. Upozorio bih i ovu gradsku upravu da do sada nije napravila ništa da zaštiti interese građana vezano za ovaj projekt i da je krajnje vrijeme da se trgne i da pokuša spasiti prostor za koji kažu da je najvrijedniji resurs, kao i novce građana na koje je ovaj mešetar zemljištem računa. Ovaj projekt se zasniva na pogodovanju svih razina vlasti i naravno na otporu građana i struke. Propast će u trenutku kad jedno od to dvoje se zaustavi. Mi nećemo odustati. Prema tome, ovaj projekt nema budućnosti.